Ustavni sud Bosne i Hercegovine danas je suspendirao izborni zakon kojega je ranije donijela Narodna skupština Republike Srpske, ocijenivši kako taj akt predstavlja prijetnju po ustavni poredak države. Zakon se privremeno stavlja izvan snage do pravorijeka Ustavnog suda o njegovoj usuglašenosti s Ustavom BiH. Ustavni sud BiH smatra kako postoje utemeljene sumnje da bi osporeni zakon mogao narušiti ustavni poredak i političku stabilnost Bosne i Hercegovine, što je u ovoj fazi dovoljno da se utvrdi postojanje dokazive tvrdnje za mogućnost nastupanja neotlonjivih štetnih posljedica kao jednog od uvjeta da bi Ustavni sud odlučivao o zahtjevu za privremenu mjeru, stoji u priopćenju objavljenom nakon sjednice Ustavnog suda. Čak i u prvom članu izbornog zakona Bosne i Hercegovine se kaže da taj zakon utvrđuje praktično izbore za predsjedništvo Bosne i Hercegovine i za predstavnički dom parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, a za sve ostale nivoje utvrđuje principe i mi smo se toga i držali. Žalosno je što Ustavni sud i te sudije, tamo i stranci i oni koji su ostali, Bošnjaci i Hrvati, smatraju da se može na ovaj način disciplinovati Republika Srpska. Bosna i Hercegovina sve više liči na poludržavu. Narodna skupština RS-a je na poticaj čelnika tog entiteta Milorada Dodika 19. travnja donijela zakon kojim entitetska tijela vlasti preuzimaju ovlasti za provedbu izbora, a koje su važećim izbornim zakonom dane Središnjem izbornom povjerenstvu BiH. Međunarodna zajednica neće dopustiti nikakvo podrivanje ovlasti države kroz uspostavu paralelnog izbornog sustava u RS-u, stoji u ranio izjavi upravnog odbora PIK-a, koji je tada pozvao dužnosnike koji su zato ovlašteni da hitno reagiraju i traže očitovanje Ustavnog suda BiH. Nakon nekoliko dana to je učinio Denis Vizdić, zamjenik predsjedatelja Zastupničkog doma Parlamentarne skupštine BiH. Evo današnje njegove reakcije. Namjera je bila da se potpuno preuzmu nadležnosti Centralne izborne komisije i da se svi drugi pravni i proceduralni segmenti izbornog zakona sa nivoa Bosne i Hercegovine poništi i prebaci na nivo BiH entiteta Republika Srpska. Cilj je u stvari da vladajuća koalicija koja se očito plaši transparentnosti izbornog procesa želi da sve drži pod svojom kontrolom kako bi uspjela i dalje sačuvati političku moć i kreirati izbore ne po volji glasača, nego po volji birača. Dakle, takva stvar neće proći. U obrazloženju suda dodatno se navodi kako bi provedba izbornog zakona Republike Srpske ozbiljno potkopala ulogu SIPA BiH, jer već i sama mogućnost organiziranja predstojećih lokalnih izbora u RS-u primjenom osporenog zakona predstavlja prijetnju za nastavak nepopravljive štete za demokratski izborni proces, pravnu sigurnost i vladavinu prava. Zadržavanje takve pravne situacije, kako navode, narušilo bi pravni poredak i ustavni okvir države, a dovelo bi do pravne nesigurnosti i ugrozilo legitimitet izbornog procesa, što bi moglo rezultirati ozbiljnom političkom nestabilnošću.